Kaštela su danas jedan od najčistijih gradova u Hrvatskoj, no nije uvijek bilo tako. Bilo je, kao što sam rekao, preko 900 spremnika metalnih zajedničkih na javnim površinama, uglavnom na trotoarima glavnih cesta i uz rivu. I to je naravno ljeti, iz njih se širio jako neugodan miris. Oni su se praznili po jednoj dinamici, po jednom rasporedu, gdje bi se znalo događati često da ima otpada oko spremnika. Stvari su se promijenile kada je posao preuzelo gradsko komunalno poduzeće Zeleno i modro. Već za godinu dana smo počeli sa podjelom spremnika individualnih za miješani komunalni otpad po kućanstvima u sklopu projekta Svaka vrata svoja kanta. I tu smo podijelili preko 12.000 spremnika, znači već do kraja 2020. Svako kućanstvo je imalo svoj spremnik. Nakon postavljanja individualnih spremnika započeli smo sa dijeljenjem spremnika za papir i plastiku. Tu je podijeljeno preko 8.000 spremnika za papir i plastiku. Ti spremnici su dodijeljeni od strane Fonda za zaštitu okoliša prema europskom projektu. No, to je bio samo dijelić posla, kaže direktor Zelenog i modrog Alen Lučić. Mi smo intenzivirali pražnjenje, znači praznili smo svaki dan od ponedjeljka do subote sve ulice, sve kontejnere, a one najfrekventnije, konkretno na cesti Franje Tuđmana i na rivama, smo praznili svaki dan, uključujući i nedjelju. Stanari koji žive u centrima 7 Kaštela svoj otpad odlažu u moderne polupodzemne spremnike s ugrađenim otpadomjerom. Iako se na početku činilo kompliciranim, Kaštelani su se vrlo brzo priviknuli na bacanje smeća uz karticu. No, još i danas svima je zanimljivo pogledati kako se prazne polupodzemni spremnici. Imam daljinski upravljač. Dobro. Koji se upravlja autodizalicom. Kači se za... Imaju dvije kuke, glavna i sporedna. Sporedna kuka podiže baju, odnosno polupodzemnu baču. I tim postupom otvara peraje. Kad se peraje otvore, automatski miješani otpad ispada. Uz obilazak manje lokacija i posao je čistiji. Nemamo neki veliki dodir sa smećem, odnosno sa otpadom, s rukama i tako da. Dosta jednostavniji. A sve je krenulo skromno. Kad smo krenuli smo sa tri vozila, specijalna smećarska vozila. I znači tri posade, znači sa tri vozila i 9 ljudi. Međutim, već nakon 15 do mjesec dana smo vidjeli da nam to neće biti dovoljno i odmah smo pokrenuli nabavke drugih vozila. U tako kratkom roku, pošto nam se sezona približavala, trebali smo u jako kratkom roku nabaviti
što veću količinu vozila, tako da smo se za taj početak opredijelili za nabavku rabljenih vozila sa kojima smo zadovoljili tu neku dinamiku pražnjenja, međutim kako je vrijeme odmicalo nabavljali smo specijalna nova vozila. Također smo nabavili određenu količinu manjih vozila, s obzirom da su kaštelanske ulice poprilično specifične, a trebate doći do svake kuće, do svakog domaćinstva. Zbog specifičnosti ulica morali smo napraviti dobar plan i sukladno tom planu nabavljati vozila različitih dimenzija, veličina, međuosobinskog razmaka, zapremnine, nosivosti i tako to. Lučić je mislio na sve, pa i na otpad koji ne ide u kante i nove kontejnere. Osim miješanog komunalnog otpada, odnosno osim pružanja javne usluge, što smo obvezni zakonom, prikupljamo i otpad glomazni i građevinski otpad, eventualno sa javnih površina, gdje se nešto odbaci, ali moram reći da nakon što smo uklonili kontejnere, da je toga sve manje i manje. Također je tome pomoglo i postavljanje video nadzora na sve kritične lokacije. Naši korisnici također imaju, što se tiče glomaznog otpada, jednom godišnje pravo za besplatan odvoz određene količine glomaznog otpada i isto tako imaju pravo dovesti svoj i glomazni i bilo koju drugu vrstu otpada koja nije miješani komunalni otpad i biorazgradivi otpad, dovesti ga na reciklažno dvorište bez naknade, koje je u Rudinama na adresi Put Žabić 16. I otkako smo ga otvorili, pred kraj 2019. U 11. mjesec 2011. konkretno, bilježi iz mjeseca u mjesec porast i količine prikupljenog otpada i broja naših korisnika koji posjećuju reciklažno dvorište. Iako se mnogi oslanjaju na poduzeća preko natječaja, Kaštelani su pokazali da je, barem što se otpada tiče, najbolje držati se poduzeća u vlasništvu grada. Mislim da je bolje utoliko što to jedinice lokalne samouprave pruža bolju kontrolu nad samim prikupljanjem otpada i samim time se to sve efikasnije i adekvatnije radi. Samo dvije godine mladi direktor mladog komunalnog poduzeća pokazao je da sve može funkcionirati kao urica, pa čak i u turističkoj sezoni. Da se primijeti da su Kaštela puno čistije, da nema nigdje papirića više na ulicama, da su jedan od najčistijih, može se reći jedan od najčistijih trenutno gradova u Hrvatskoj što se tiče otpada. U odnosu na protekle dvije godine Kaštela su jednostavno naučila se kulturi razvrstavanja otpada. Kaštela su danas grad od kojega bi i oni veći mogli učiti kako se riješiti prepunih kontejnera i smeća koje smrdi.